Kratko i slatko. A? Da sam ja, ja bi to odužio. Da nastavim. Idemo, znači, sad smo bili na Rimljanima 8, sad idemo na Rimljane 9 onda. Idući tjedan, u srijedu 19 sati ćemo imati krštenje u Evanđelskoj crkvi i mi imamo jednog dragog našeg kandidata kojeg ćemo utopiti, podroniti, pa ćemo ga onda, vidjet ćemo koliko će izdržati pod vodom. Ali se jako radujemo za Alena. Radujemo se za svakog koji odlučuje potvrditi svoju vjeru krštenjem. Zatim petak i subotu znate da će biti vrlo intenzivno u crkvi. Naime, biblijska škola LL je pri kraju, znači ovo će sad biti praksa i s time se praktički škola završava. Biće tu kod nas u crkvi, gdje će biti, to se zna. Međutim, čisto da znate, evo, da će biti vrlo intenzivno. Čak i u nedjelju poslije službe mislim da će se isto nastaviti, da se stvarno zaokruži ta cjelina. I ne vjerujem da ćete biti iscrpljeni, vjerujem da ćete biti odmorni, da će vas riječ Božja odmoriti. I ja ću vas iscrpiti ujutro. Šalim se. Znate, kada ja sam stvarno, evo, dugi niz godina nisam, ajmo tako reći, bio bolestan. Ono, uvijek te nešto napadne i tako prođe, nešto dođe pa prođe. Međutim, ovih zadnjih dva tjedna stvarno nešto me savatalo, spopalo, svašta, nešto. Rekao, Bože moj, šta je sad ovo? Tamo sam mislio petak, dva tjedna. Tamo sam mislio petak, subota, gotovo, nedjelja, služba. Ja prošle nedjelje, dobro da se nisam strovali u nesvijest, ozbiljno, dok sam propovijedao. Sam sam mislio par puta, niste vidjeli, ja se znam uštipnut, full gas onako. Čisto da me više boli nego da padnem u nesvijest. Kad sam došao kući, opet mi je presjeklo i ajmo opet sve bolovi ovdje, bolovi ondje. I rekao, Bože moj, šta ti meni želiš reći? E, moj Đuriću, a? Kad god si slab, onda si ja. I stvarno je nevjerojatno, ja sam rekao, što ono, mi to kažemo, kad god sam slab, onda sam jak, ali ne voli niko biti slab. Jednostavno, ne voliš biti slab, ne želiš biti slab. A slab si, oslabljen si. Rekao sam, ok, ako je to poruka, ako je to prilika da ti budeš jak, evo, jednostavno, Bože, kreni. I imao sam jako dobro vrijeme, pošto sam više manje bio izoliran u kući, nigdje nisam izlazio. Bog mi je tako počeo govoriti neke stvari za nas kao crkvu. I to se uvijek tako nekako dogodi, znate, I prije mi je htio vam vjerojatno reći, ali nisam imao vremena baš sve čuti, znate. Jer stalno si negdje, stalno si s nekim, stalno se nečim baviš. Ali onda jedan put nemaš kuda. I onda Bog počne govoriti. I to što je Bog meni govorio, ja ću s vama podijeliti drugu nedjelju. Da, ja ću s vama to podijeliti drugu nedjelju. Da, morate doći, ovo će biti jako dobro. Reću vam samo jednu stvar, ok? Neka svako ponese 100 eura. A onda ću vam otkriti šta mi Bog rekao. Tako mi je rekao. Znači, ja vama kažem, lijepo vi dođite u nedjelju. Da. Mislim, evo, Sonja to lijepo skontala, ona je shvatila da sam tad imao 41 temperaturu kad mi Bog govorio, ali ne veze, opet ono. Ne, šalim se. Evo, govorit ću nešto što je na tragu ovom, govorit ću o kušnji. I baš o kušnji u pustinji. Nekako, vjerujem da mi je Bog počeo jako duboko govoriti na tu temu. I pustinja nije nešto gdje čovjek želi ići.
I tako. I čitav naš život se svodi da izbjegavamo takva mjesta. Mi želimo ići, ja ću govoriti pustinja i pozornica. Mi želimo zaobići pustinju i ići odmah na pozornicu. I to je... Pozornica je isto sastavni dio duhovnog života, jer Bog želi da se kroz naše javno služenje proslavlja. Tako da postoji pozornica u našem životu. Ali prije pozornice postoji pustinja. I ostalo u nedjelju, naravno. Ali onako, evo, nešto samo što ona rekla i što je mene dotaklo. Sve ono kroz što ne prođemo, to će nas kasnije progoniti u životu. I kad vidite ono što Isus prošao u pustinji, a što mnogi i većina nisu prošli jer su to vješto izbjegli, onda nas takve stvari kasnije progone u životu. Osjećaj nesigurnosti, frustracije, stalno smo u nekoj potrebi, znaš ono, gladan sam, treba mi kruha, treba mi ovo, ja bi ovo, ja bi ono. Sve ono što nismo prošli, progoni nas kasnije u životu. I ja stvarno vjerujem i ono što ona rekla, najkraći put je da prođeš kroz ono što je Bog stavio pred tebe. Prođi kroz to. Ako si muškarac, prođi muški, ako si žena, prođi ženski. Ali prođi kroz to. Čak i ako si žena, prođi muški kroz to. Amen. Tako se to kaže. Mislim, sad sam htio biti ono, naš, politički korektan, ali pusti ti to. Budi muško, ženo, i prođi kroz to. Večeras se nastavlja seminar. Mislim, završavamo seminar od 17 sati do 19. Pa ste dobro došli. Neki su se javili iz Rijeke isto da će doći danas popodne, tako da nek se čuvaju na putu. Oni nas vjerojatno sada i prate. Dakle, u srijedu u 19 sati se vidimo u Evanđelskoj crkvi i onda petak i subotu nek vas Bog blagoslovi da evo svi uspješno položite praktični dio škole LL i da nam budete i dalje svima na blagoslov. Amen. Jer to su ljudi koji nam služe i dobro nam služe. Aleluja. Koliki su prošli kroz molitve, a? I dobro nam služe ti ljudi. I hvala Bogu za sve koji služe. Ok, znači ovo su informacije bile. Sad, prije nego što uzemo gospodnju večeru, ćemo pokupiti dobrovoljni prilog. Za to vrijeme se pripremimo za gospodnju večeru. I ja bih volio na klaviru neko, sedno ko, da otpijemo još jednom ovu pjesmu. Slavi dušo moja gospodina. Pjevaj kao nikada, slavi ga. I pozdravljamo sve one koji su nas pratili preko svojih kompjutera. Nek vas Bog blagoslovi.